Cijenjene dame i gospodo, dragi stranački prijatelji, srdačno vas pozdravljam. Održavanje glavnog odbora u Zagrebu vjerujem da je znakovito. Mi smo nacionalna stranka i itekako je bitno da smo prisutni ne samo u Osijeku, Slavoniji i Baranji, Zagrebu, nego i cijeloj Hrvatskoj. Jer iskreno vjerujem da će naša stranka na sljedećim bilo redovnim ili izvanrednim parlamentarnim izborima polučiti rezultate kakve stanovnici Slavonije i Baranje i očekuju. Koliko god se stranka na vlasti trudila minorizirati i uništiti našu stranku i prije svega osuditi i zatvoriti našeg utemeljitelja, mi jačamo iz dana u dan, širimo se u sve jedinice lokalne uprave, kao što je rekao i Šišljagić, i Grubišić, i Burić, i Karlo. 260 jedinica, to jest mjesta, smo pokrili, ali pokrićemo i zadnje selo u Slavoniji i Baranji, pokrićemo sve ono što ljudi očekuju, a očekujemo da budemo u svakom dijelu grada, u svakom dijelu općine i u najzadnjem selu, pa bilo da je ostalo i 10 stanovnika, jer znamo da se iseljava iz Slavonije i Baranje. To je ono što je naš cilj. HDSSB je jaka regionalna opcija, ali HDSSB itekako zna šta treba raditi. HDSSB čuva svakog člana. HDSSB nikada se neće odricati nikoga, neće se odreći svog regionalizma, svog utemeljitelja, kao ni Slavonaca i Baranjaca. Ovdje ne sjede ljudi koji se ikoga boje. Boje se samo Boga, no mi se trebamo bojati Boga. Trebamo, jer oni što ga se ne boje, a čine zlo, zlo nama, našem utemeljitelju, Boga bi se trebali bojati, jer oni nas žele uništiti, uhititi, zatvoriti, slomiti. Jedino što znaju raditi je udarati po nama kako bi ušutjeli, kako bi oni mogli rasprodavati obiteljsko srebro i zaduživati ne više našu djecu, nego i djecu naše djece. Ovo je krivi način da se ušutka Slavonija i Baranja, svakoj sili dođe kraj. A isto tako će i ovoj. Hoće, jer ova politika koju provode i jučerašnje izjave, ne samo iz Hrvatske nego i svijeta, jasno poručuju: Hrvatska je propustila priliku za zaokret. Nije, Hrvatska će nakon idućih parlamentarnih izbora krenuti jednim novim putem. Ni lijevo, ni desno, nego ravno za Hrvatsku, za sve domoljube koji su ginuli, za Hrvatsku koja mora biti ko Švicarka, kao što je rekao Boro Grubišić. Mora, jer Hrvatskoj je prijeko potreban zaokret. No svi čitamo šta pišu novinari. Pišu da je HDZ zločinačka organizacija. Ma ne, nisu. Nisu, jer imaju 200.000 članova, kažu, pa nije baš svaki zločinac. Mnogi novinari prozivaju članove naše stranke. Na primjer, našeg predsjednika Šišljagića, kako nije trebao govoriti u Dalju. Što smo mi, dragi prijatelji? Policijska država u kojoj mogu govoriti samo odabrani, govoriti Karamarko, govoriti Jadranka Kosor, a mi trebamo šutjeti. Znači, kad zverke dođu na područje Osječko-baranjske županije, u Dalj, župan bi trebao šutiti. Župane, dobro si odradio posao, čestitam ti, čestitaju ti svi. Jer sjećam se dobro, javi se, Šiško, javi se. Nisam šutio ni ja prije 5 godina kad isto trebao Faber napraviti kad mu je to nalog dao Sanader. Nisam šutio, isto sam održao govor u Dalju. Mi u Dalju moramo govoriti, jer nakon toliko godina Domovinskog rata niko nije odgovarao što su ljudi pobijeni u Dalju, što je 1600 ljudi stradalo u Osijeku i kolike stotine ljudi u Republici Hrvatskoj. No vidimo što novinari pišu. Proziva se evo naš dragi prijatelj Marko Gvalgarić, što je kupio svojim radnicima šunke za Uskrs. Što je sljedeće? Hoće li ti isti novinari jedanput napisati članak da treba zabraniti Uskrs? Niko nikad neće zabraniti ljudima da slave najveći kršćanski blagdan Uskrs
I niko neće moći spriječiti da uskrsne naša Slavonija i Baranja na čelu s HDSSB-om. Neće. Neće, jer naša stranka sve više jača. Treba jačati njena koalicija s narodom, o tome je Boro lijepo govorio, jer HDSSB se profilirao kao jedina organizirana snaga koja zastupa interese regije Slavonije i Baranje, a time i grada Osijeka kao njezina centra. Zatupasti interese regije znači da zastupamo interese i borimo se za svakog čovjeka, Slavonca i Baranjca, bio on poljoprivrednik, radnik, umirovljenik, student, znanstvenik, branitelj ili naš dragi prijatelj general Branimir Glavaš. Da? Da, HDSSB mora podupirati i podržavati i naše gospodarstvenike naše regije koja vapi za investicijama, posebno državnim. Upravo je o tome Šišljagić govorio. Mi se moramo boriti za svaki kanal, za svaku cestu, za svaku željezničku prugu, za svaku zonu. Ali imamo projekte i njih predlažemo i kreiramo unutar HDSSB-a. Ali zato smo najviše, na ono na što oni nemaju utjecaja, povukli sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije. Cilj nam je, dragi prijatelji, njegovati dobre odnose sa srodnim strankama regionalne orijentacije u Hrvatskoj, ali i u europskim zemljama. Prije svega susjednim zemljama i njihovim regijama. Zajedničkim djelovanjem sa susjednim regijama moramo poticati gospodarstvo kako u našoj regiji, tako isto i u susjednim regijama. Samo zajedničkim snagama, voljom, otvoreni prema svima dobronamjernicima, možemo i hoćemo krenuti naprijed, uz puno strpljenja i rada, korak po korak, ali i odlučno možemo stvoriti bolje uvjete, primjerene čovjeku u Slavoniji i Baranji. Dragi prijatelji, najjača smo regionalna opcija u Republici Hrvatskoj, pobjednička smo snaga, ne dopustimo da Hrvatska ide ni desno ni lijevo, nego ravno da postanemo Švicarska. Svima želim puno uspjeha, puno sreće, zdravlje, Božjeg blagoslova. To je ono što nas vodi, to je ono što nam znači da ćemo uspjeti. Uspjećemo za našu Slavoniju i Baranju. Hvala lijepo. Održavanje glavnog odbora u Zagrebu vjerujem da je znakovito. Mi smo nacionalna stranka i itekako je bitno da smo prisutni ne samo u Osijeku, Slavoniji i Baranji, Zagrebu, nego i cijeloj Hrvatskoj. Jer iskreno vjerujem da će naša stranka na sljedećim bilo redovnim ili izvanrednim parlamentarnim izborima polučiti rezultate kakve stanovnici Slavonije i Baranje i očekuju. Koliko god se stranka na vlasti trudila minorizirati i uništiti našu stranku i prije svega osuditi i zatvoriti našeg utemeljitelja, mi jačamo iz dana u dan, širimo se u sve jedinice lokalne uprave, kao što je rekao i Šišljagić, i Grubišić, i Burić, i Karlo. 260 jedinica, to jest mjesta, smo pokrili, ali pokrićemo i zadnje selo u Slavoniji i Baranji, pokrićemo sve ono što ljudi očekuju, a očekujemo da budemo u svakom dijelu grada, u svakom dijelu općine i u najzadnjem selu, pa bilo da je ostalo i 10 stanovnika, jer znamo da se iseljava iz Slavonije i Baranje. To je ono što je naš cilj. HDSSB je jaka regionalna opcija, ali HDSSB itekako zna šta treba raditi. HDSSB čuva svakog člana. HDSSB nikada se neće odricati nikoga, neće se odreći svog regionalizma, svog utemeljitelja, kao ni Slavonaca i Baranjaca. Ovdje ne sjede ljudi koji se ikoga boje. Boje se samo Boga, no mi se trebamo bojati Boga. Trebamo, jer oni što ga se ne boje, a čine zlo nama, našem utemeljitelju, Boga bi se trebali bojati, jer oni nas žele uništiti, uhititi, zatvoriti, slomiti. Jedino što znaju raditi je udarati po nama kako bi ušutjeli, kako bi oni mogli rasprodavati obiteljsko srebro i zaduživati ne više našu djecu, nego i djecu naše djece. Ovo je krivi način da se ušutka Slavonija i Baranja, svakoj sili dođe kraj. A isto tako će i ovoj. Hoće, jer ova politika koju provode,
I jučerašnje izjave, ne samo iz Hrvatske nego iz svijeta, jasno poručuju Hrvatska je propustila priliku za zaokret. Nije, Hrvatska će nakon idućih parlamentarnih izbora krenuti jednim novim putem. Ni lijevo, ni desno, nego ravno za Hrvatsku, za sve domoljube koji su ginuli, za Hrvatsku koja mora biti ko Švicarka, kao što je rekao Bora Grubišić. Mora, jer Hrvatskoj je prijeko potreban zaokret. No svi čitamo šta pišu novinari. Pišu da je HDZ zločinačka organizacija. Ma ne, nisu. Nisu jer imaju 200.000 članova, kažu, pa nije baš svaki zločinac. Mnogi novinari prozivaju članove naše stranke. Na primjer, našeg predsjednika Šišljagića, kako nije trebao govoriti u Dalju. Što smo mi, dragi prijatelji? Policijska država u kojoj mogu govoriti samodabrani, govoriti Karamarko, govoriti Jadranka Kosor, a mi trebamo šutjeti. Znači, kad zverke dođu na područje Osječko-baranjske županije, u Dalj, župan bi trebao šutiti. Župane, dobro si odradio posao, čestitam ti, čestitaju ti svi. Jel, sjećam se dobro, javi se, Šiško, javi se. Nisam šutio ni ja prije 5 godina kad isto trebao Faber napraviti kad mu je to nalog dao Sanader. Nisam šutio, isto sam održao govor u Dalju. Mi u Dalju moramo govoriti, jer nakon toliko godina Domovinskog rata niko nije odgovarao što su ljudi pobijeni u Dalju, što je 1600 ljudi stradalo u Osijeku i kolike stotine ljudi u Republici Hrvatskoj. No vidimo što novinari pišu. Proziva se evo naš dragi prijatelj Marko Gvalgarić, što je kupio svojim radnicima šunke za Uskrs. Što je sljedeće? Hoće li ti isti novinari jedanput napisati članak da treba zabraniti Uskrs? Niko nikad neće zabraniti ljudima da slave najveći kršćanski blagdan Uskrs i niko neće moći spriječiti da uskrsne naša Slavonija i Baranja na čelu s HDSSB-om. Neće. Neće, jer naša stranka sve više jača. Treba jačati njena koalicija s narodom, o tome je Boro lijepo govorio, jer HDSSB se profilirao kao jedina organizirana snaga koja zastupa interese regije Slavonije i Baranje, a time i grada Osijeka kao njezina centra. Zatupasti interese regije znači da zastupamo interese i borimo se za svakog čovjeka, Slavonca i Baranjca, bio on poljoprivrednik, radnik, umirovljenik, student, znanstvenik, branitelj, ili naš dragi prijatelj general Branimir Glavaš. Da? Da, HDSSB mora podupirati i podržavati i naše gospodarstvenike naše regije koja vapi za investicijama, posebno državnim. Upravo je o tome Šišljagić govorio. Mi se moramo boriti za svaki kanal, za svaku cestu, za svaku željezničku prugu, za svaku zonu. Ali imamo projekte i njih predlažemo i kreiramo unutar HDSSB-a. Ali zato smo najviše, na ono na što oni nemaju utjecaja, povukli sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije. Cilj nam je, dragi prijatelji, njegovati dobre odnose sa srodnim strankama regionalne orijentacije u Hrvatskoj, ali i u europskim zemljama. Prije svega susjednim zemljama i njihovim regijama. Zajedničkim djelovanjem sa susjednim regijama moramo poticati gospodarstvo kako u našoj regiji, tako isto i u susjednim regijama. Samo zajedničkim snagama, voljom, otvoreni prema svima dobronamjernicima, možemo i hoćemo krenuti naprijed, uz puno strpljenja i rada, korak po korak, ali i odlučno možemo stvoriti bolje uvjete, primjerene čovjeku u Slavoniji i Baranji. Dragi prijatelji, najjača smo regionalna opcija u Republici Hrvatskoj, pobjednička smo snaga, ne dopustimo da Hrvatska ide ni desno ni lijevo, nego ravno da postanemo Švicarska. Svima želim puno uspjeha, puno sreće, zdravlje, Božjeg blagoslova. To je ono što nas vodi, to je ono što nam znači da ćemo uspjeti. Uspjet ćemo za našu Slavoniju i Baranju. Hvala lijepo.